lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Grad Đurđevac je prošli mjesec donio niz mjera štednje energije u svim gradskim ustanovama i tvrtkama, te je krenuo u provedbu najavljenih projekata za korištenje obnovljivih izvora energije, a sve kako bi spremno dočekali najavljeni porast cijena energenata. Tako je grad proveo javnu nabavu za izgradnju 4 solarne elektrane, te je odabran izvođač radova, a ukupna vrijednost ovih projekata iznosi oko 2,3 milijuna kuna. Prva solarna elektrana će se izgraditi na zgradi javne vatrogasne postrojbe u Đurđevcu, gdje su radovi već počeli. Uskoro će krenuti radovi na izgradnji solarne elektrane na krovu dvorane osnovne škole Đurđevac i na krovu dječjeg vrtića Maslačak, a za ove projekte grad Đurđevac uspješno osigurao sufinanciranje Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Provođenju mjera štednje i zelenim projektima pridružile su se i sve gradske tvrtke, tako da će solarnu elektranu dobiti i kompostana u Đurđevcu. Cilj je proizvodnja vlastite energije kako bi naše ustanove i tvrtke u cijelosti bile energetski neovisne i koristile samo proizvedenu struju, što je posebno značajno u ovo vrijeme kad rastu cijene energenata. U budućnosti planiramo i daljnja ulaganja u obnovljive izvore energije gdje god je to moguće, rekao gradonačelnik Hrvoje Janči i dodao kako će cijena vrtića za roditelje i dalje ostati ista, a neće se povećavati niti cijena ostalih usluga gradskih ustanova. Grad Đurđevac je spreman nositi se s energetskom krizom, donijeli smo niz mjera uštede te smo usmjereni zelenim i održivim projektima. Mogu reći da smo uhvatili pravi vlak, prvi vlak, a cilj je da svoje investicije solarnih elektrana i dizalica topline realiziramo do kraja godine, poručio je predsjednik vijeća Željko Lacković. Koprivničko-križevačka županija sedmu godinu zaredom provodi model dodjela stipendija iz županijskog proračuna, a i ove će akademske godine broj stipendija u odnosu na prošlu godinu porasti, kao i iznos stipendija. Sukladno županovoj odluci, ove će se godine dodijeliti 100 stipendija od 1000 kuna mjesečno, odnosno 20 stipendija više nego prošle akademske godine, čime se nastavlja kontinuirani rast ulaganja županijske uprave u sustav visokog obrazovanja. Javni natječaj za dodjelu studentskih stipendija studentima s područja Koprivničko-križevačke županije u akademskoj godini 2022/23 bit će objavljen 26. rujna, a stipendije će se isplaćivati i za razdoblje od 1. listopada 2022. do 30. rujna 2023. godine. Podsjetimo kako je županijska uprava od akademske godine 2016/17 ponovno uvela model dodjele stipendija iz županijskog proračuna, a započela se s 20 stipendija u iznosu od 700 kuna. Studijski programi koji spadaju u deficitarna zanimanja na području županije definirani su u odluci o deficitarnim zanimanjima, a studenti iz tih područja koji će aplicirati na natječaj prilikom bodovanja ostvarit će dodatne bodove. Ovim programom stipendiranja studenata nastoji se povećati postotak visoko obrazovanih osoba na području županije, posebice za deficitarne struke, te potaknuti korisnike da svojim znanjima i kompetencijama koje će steći nakon završetka studija pridonesu društvenom i gospodarskom razvoju Koprivničko-križevačke županije. U Kalinovcu je održano svečano otvorenje nove zgrade dječjeg vrtića Bubamara Kalinovac, koji je na novoj adresi u Kolodvorskoj ulici još u studenom prošle godine počeo s radom za 3 skupine djece. Dobrodošlicu prisutnim gostima poželjela je ravnateljica dječjeg vrtića Bubamara Ivana Biruš. U deklaracijama o pravima djeteta piše: čovječanstvo duguje djetetu sve najbolje što može dati, a najbolje im možemo dati tek tada kada svi zajedno udružimo snage i svatko od nas pruži najbolje od sebe. Dok vas sve od srca pozdravljam, ujedno danas ponosom možemo pokazati da smo to i učinili. Da smo dječjem vrtiću Bubamara pružili najbolje od sebe izgradnjem ove nove lijepe zgrade. Svečano otvaram ovaj predivan vrtić u Kalinovcu u koji smo se uselili i počeli s radom 29. studenog 2021. godine. U našem novom vrtiću
Imamo tri odgojno-obrazovne skupine, jednu mješovitu jasličku i dvije vrtićke skupine s ukupnim brojem od 54 djece, za koje se brinu 9 djelatnika. Izgradnjem novog vrtića zaokružena je briga zajednice za one najmanje i učinila našu općinu Kalinovac ljepšim i kvalitetnijim mjestom za životom. Srce svakog vrtića čine djeca, tako i ovog našega. A upravo nam ova naša djeca omogućuju svakodnevno zajedništvo te nas potiču na nove izazove i otvaraju vrata sigurnoj budućnosti. Načelnik općine Kalinovac i saborski zastupnik Darko Sobota istaknuo je kako se već razmišlja i o proširenju vrtića i kapaciteta istog. Ta silna želja zapravo za potrebom izgradnje novog vrtića i proširenjem prostora iz jednog starog objekta koji je služio 25-6 godina kao dječji vrtić Bubamara u Kalinovcu je urodila plodom prije svega zahvaljujući vladi Republike Hrvatske, sredstvima Europske unije, ali i resornom Ministarstvu poljoprivrede, općini Kalinovac koja je izradila projekt za ovakav vrtić, radovi koji su započeli 2019. godine, završeni prošle 2021. radovi koji su koštali nešto manje, ukupno od 8 milijuna kuna, gdje je ponajviše Ministarstvo poljoprivrede sudjelovalo u sufinanciranju ovog objekta u mjeri 741 s nešto više od 7 milijuna kuna. Moram spomenuti da u ovom prostoru i dječjeg igrališta imali smo sufinanciranje od Središnjeg ureda za demografiju i mlade. Prostor od 486 kvadrata unutrašnjeg prostora, 2860 kvadrata zelenih površina zapravo nam daje za pravo da se radujemo, ali nam daje i za pravo da i očekujemo i veći broj djece u periodu koji je pred nama. Istina, 54 djece je kapacitet ovog vrtića i on je pun. Dakle, sve su to djeca s područja općine Kalinovac i evo ja već sada napominjem da razmišljamo o proširenju vrtića uz ove sve mjere za mlade koje općina Kalinovac izdvaja, ali svakako bih napomenuo da dječji vrtić za djecu polaznike s općine Kalinovac je besplatan. Rekao je načelnik te naglasio kako općina Kalinovac snosi ukupne troškove vrtića za sve mališane, što iznosi oko 2467 kuna mjesečno, što u ukupnom proračunu dolazi do iznosa od preko 1.200.000 kuna. Svečanom otvorenju prisustvovala je ministrica poljoprivrede Marija Vučković, koja je posebno naglasila kako je jedan od prioriteta Ministarstva poljoprivrede brisanje granica između urbanih i ruralnih područja. Krenut ću od onoga što je najvažnije i što me posebno veseli. Na području Koprivničko-križevačke županije imamo više od 490 projekata koji se odnose na razvoj malih gospodarstava, na početnike, na potpore za preuzimanje gospodarstava od strane mladih osoba, dakle na generacijsku obnovu poljoprivrednih gospodarstava i na diverzifikaciju osnovne djelatnosti ili, da to kažemo ljepšim, jednostavnim rječnikom, otvaranja nekih novih djelatnosti povezanih s poljoprivredom koja su prilika da život na selu učine za sve one koji ostaju i u ruralnom prostoru kreativnijim, atraktivnijim, vitalnijim. Spomenući one veće investicijske mjere putem kojih se podiže na najbrži način konkurentnost i produktivnost hrvatske poljoprivrede i u okviru ukupnih 800 milijuna kuna na području Koprivničko-križevačke županije u ovu, mi volimo često reći, najvažniju investicijsku mjeru programa ruralnog razvoja do sada je investirano nešto više od 260 milijuna kuna. Rekla je ministrica Vučković. Svečanom otvorenju prisustvovali su i državni tajnik u Ministarstvu sporta i turizma Tomislav Družak, župan Koprivničko-križevačke županije Darko Koren, zamjenik župana Ratimir Ljubić, zamjenik državne tajnice u Središnjem državnom uredu za demografiju i mlade Ante Babić iz Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU, ravnateljica uprave za potpomognuta područja Katica Mišković, članice županijske skupštine, načelnici susjednih općina i općinski vijećnici općine Kalinovac, polaznici dječjeg vrtića, za sve su prisutne izveli i prigodni program.
U povijesnom danu za Kalinovac uz svečano otvorenje nove zgrade dječjeg vrtića Bobamara, centralni događaj bio je otvorenje školsko-sportske dvorane osnovne škole Ivan Lacković Kroata, koja je ukupno vrijedna preko 20 milijuna kuna, a u drugoj fazi izgradnje sudjelovale su zajednički općina i županija s više od 11 milijuna kuna. Uz velik broj visokih uzvanika na otvorenju je riječ dobila ravnateljica osnovne škole Ivana Lackovića Kroate, Mirjana Bazijanec. Postoje trenuci u životu kojih ćemo se uvijek sjećati. Danas je upravo takav dan. Dosanjan je san mnogih generacija učenika ove škole, njenih učitelja, roditelja i čitave zajednice. Ovo je trenutak velike sreće, ponosa i zahvalnosti. Uz novu zgradu naše osnovne škole dočekali smo i modernu školsko-sportsku dvoranu koja će služiti na dobrobit naših učenika, sportaša, mladih i svih mještana općine Kalinovac. Želim nam danas svima srce puno ponosa, a našim najmlađima da se kroz sport izgrađuju u uspješne i samosvjesne mlade ljude koji će biti korisni članovi svoje zajednice i društva. Načelnik Kalinovca Darko Sobota županije je uzvratio zahvale na suradnji u izgradnji dvorane koja će biti na korist cijeloj zajednici, te dodao. Prva faza je zapravo započela u listopadu 2013. godine i ona je prekinuta 2015. konzervacijom zapravo unutarnjeg prostora i završetkom vanjskog prostora i gro ove građevine. Prva faza je zapravo koštala nešto više od 9 milijuna kuna, 9 milijuna i 265 tisuća kuna, od čega je naša županija u tom periodu tada sufinancirala s gotovo 3 milijuna kuna u prvoj fazi. Nastojanjem zapravo prije svega onih koji su započeli radove i velikom voljom gotovo svih Kalinovčana, ali posebice naporom i naše Koprivničko-križevačke županije na čelu s Darkom Korenom kao županom, ali i tada zamjenikom Ratimirom Ljubićom, uspjeli smo napraviti jedan plan i osigurati sredstva da se ova dvorana u tom programu, pet dvorana na području županije, da se ona završi i u tom procesu zapravo da gotovo sve osnovne škole naše županije imaju adekvatan prostor za održavanje tjelesne kulture u svojim osnovnim školama. Početak radova na drugoj fazi je započeo u listopadu 2020. godine. Završetak radova je bio u ožujku ove godine, a tehnički pregled i uporabna dozvola su izdane u lipnju ove godine. Ukupna vrijednost ove druge faze bila nešto više od 10 milijuna kuna, od kojih je Koprivničko-križevačka županija sufinancirala ovu izgradnju 50%. Posebice, evo, zahvala osnovnoj školi na odlično odrađenom poslu u pripremi ove svečanosti, posebice učenicama i učenicima. Zdravi i veseli bili i družit ćemo se i kasnije. Nekoliko prigodnih riječi u Kalinovcu je uputio župan Koprivničko-križevačke županije Darko Koren. Ono što mogu ovdje danas reći možda nije svima toliko važno, ali je bitno istaknuti upravo kao dokaz tog jednog opredjeljenja ulaganja u mlade, u male, u mlade, u školstvo. A to potvrđuje činjenica da je ovo jedna od pet školskih sportskih dvorana koje ove godine otvaramo. To je sigurno najveći investicijski ciklus u mnogim godinama koja su iza mene, to pouzdano znam, ali naravno da tu mislim i za nas. Sve one ljude koji zajedno sa mnom evo nastoje tu jednu razinu materijalne osnove držati na onoj razini koja garantira jedno zaista moderno evropsko obrazovanje. Hvala vam svima, ravnateljice, vama želim evo puno uspjeha u daljnjem radu i neka ovaj prostor bude evo prepun radosti svih dana koji dolaze poslije današnjeg.
Na svečanom otvorenju školske sportske dvorane ministrica Vučković uputila je čestitke i pohvale županiji i općini, te kazala kako su zajedništvo i suradnja preduvjet za ostvarivanje vrijednih projekata, te da vjeruje kako će ih biti još. Uoči otvorenja ovih objekata u prostorima općine Kalinovac održan je sastanak s ministricom poljoprivrede Marijom Vučković, kojemu su prisustvovali župan Darko Koren i zamjenik župana Ratimir Ljubić sa suradnicima, načelnik općine Kalinovac i saborski zastupnik Darko Sobota, te ostali suradnici. U općini Koprivnički Bregi postoji problem nedostatka kapaciteta i prostora za djecu predškolskog odgoja, te se po tom pitanju trebaju poduzeti konkretne mjere, rekao je u emisiji Susjedne općine u programu Podravskog radija načelnik općine Koprivnički Bregi Mato Kuzminski. Sufinanciranje boravka djece u vanjskim ustanovama smo riješili na način u ovoj kalendarskoj godini na način da općina plaća 50% od vrijednosti ekonomske cijene i naknadno još plaćamo 20% plus ekonomsku cijenu za sufinanciranje djece u vanjskim vrtićima, jer nismo i mogli ići na dogradnju vrtića na području općine Koprivnički Bregi, gdje smo htjeli rekonstrukcijom i dogradnjom dječjeg vrtića riješiti pitanje 20 djece, nismo mogli riješiti to iz razloga toga jer je školski odbor odbio taj naš zahtjev, a projekat je bio vrijednosti od 1.224.000 kuna. Ono što naši ljudi moraju znati, a to je da je općina Koprivnički Bregi sklopila sporazum o partnerstvu sa gradom, tako da će grad raditi određeni vrtić na području Bajera u Koprivnici u vrijednosti od 36 milijuna kuna. Taj vrtić bi trebalo biti gotov negdje 2026. godine i za našu općinu osigurano je 30 mjesta u vrtiću za smještaj naše djece iz područja općine Koprivnički Bregi. Rekao je načelnik Kuzminski, te naglasio kako je općina osigurala mjere pomoći za učenike, studente i mlade obitelji, ali i za starije sumještane, kojima je ove godine po prvi put u povijesti općine isplaćena uskrsnica, a na tom će pragu ići povodom nadolazećih božićnih blagdana isplatom božićnice, koja će biti uvećana kako bi se olakšala i energetski skuplja jesen i zima. Općina Koprivnički Bregi ove godine je do sad povukla 800.000 kuna sredstava iz fondova, a u planu je do kraja godine povući još oko 280.000 kuna, što je jedan od prioriteta općine. I smatram da su to ljudi zaslužili, zato smo tu i zato su nas birali i svakim danom ćemo pokazati da možemo više, da možemo još daleko kvalitetnije raditi i da smo tu zbog njih i rješavamo njihove probleme. Ono što sam u startu rekao, instituciji općine sam vratio ljudima. Mogu ju koristiti, možemo raditi sve što želimo, ali sve u skladu sa zakonom i sve u skladu sa mogućnostima. Ne možemo si priuštiti nešto za ono za što nemamo novac i ne možemo si priuštiti nešto a da ne bi bili u skladu s onim što je precizirano zakonskim okvirom. Tako da želimo transparentnost, želimo odgovornost i kažem, svako od nas mora dati jedan veliki dio po pitanju izgradnje dobrog društva, dobre aktivnosti, pomaganje jednom drugog, uvažavanje i svega ostalog što nam je još uvijek potrebno u općini. Zaključuje načelnik Kuzminski. U Koprivnici je održan dan otvorenih vrata projekta Društveno poduzeće Koprivita kao izazov za moderno vrijeme, kojemu je u ime Koprivničko-križevačke županije prisustvovala pročelnica Upravnog odjela za zdravstveno-socijalne djelatnosti Maja Blažek. Kao što je naglasila predsjednica Udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice Marija Mraz, jedan od ciljeva u projektu bio je ostvarenje društvenog poduzeća u kojemu su zaposlene 3 osobe s invaliditetom kao i 1 osoba bez invaliditeta. Dodajemo i kako poduzeće trenutno radi u privremenom pogonu do završetka trajnog prostora u Koprivničkom kampusu, a danu otvorenih vrata prisustvovali su i predstavnici grada Koprivnice. Vrijeme. Vrijeme danas u unutrašnjosti djelomice sunčano, uz promjenjivu na oblaku može pasti malo kiše. Najviša dnevna temperatura za danas u unutrašnjosti od 15 do 19, a Đurđevac i njegova okolica nam u ovom trenutku mjere 17 Celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.